Poštovani gledatelji, dobre večer. Dobrodošli u emisiju Loto 6. Prije samog izvlačenja pogledajmo iznose za koje večeras igramo. U ovom 86. kolu igramo za jackpot u iznosu od 150.000 eura. A u igri Joker jackpot iznosi 135.351 euro i 30 centi. Odigraj dva joker broja i povećaj svoje šanse za dobitak. Pogledajmo izvučene brojeve. 0 4 8 0 8 9 Dobitna kombinacija u igri Joker je 0 4 8 0 8, 9. Odigraj i ti bingo listić jer sutra igramo za Super Bingo 33 od 280.000 eura. Sretno svima! Evo nam i prvog broja. 19. 34 36 42 17 15 i dopunski broj je 25. Dobitna kombinacija ovo kola glasi 15, 17, 19, 34, 36, 42 i dopunski broj je 25. Vrijeme je za poruke Hrvatske lutrije. Otok Mljet naš je najjužniji i osmi po veličini otok u Jadranu, a Nacionalni park Mljet je najstarije morsko zaštićeno područje na Mediteranu. Hrvatska lutrija kao društveno odgovorna kompanija pruža potporu raznim društveno korisnim projektima. Tako je u povodu proslave 50 godina postojanja izdala srećku Parkovi prirode, kojom osim sjajnih dobitaka igračima i društvu nudi puno više. Kupnjom srećke Hrvatska je lutrija donirala Nacionalnom parku Mljet 15.000 eura. Zahvaljujemo Hrvatskoj lutriji koja je prepoznala važnost čistog podzemlja i koja je financirala čišćenje dvije jame s područja Nature otoka Mljeta. Kupnjom srećke Parkovi Hrvatske i vi pridonosite u podizanju svijesti o važnosti zaštite prirode i izravno sudjelujete u ovom vrijednom projektu. Pogledajmo dobitke ovog kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nije pogođen. Šestica nije pogođena kao ni 5 plus 1, ali zato su tu ostali dobitci. Čestitamo svim sretnim dobitnicima, pogledajmo što nas očekuje u sljedećem kolu. U sljedećem kolu u igri Joker igramo za jackpot od 140.000 eura, a šestica je 150.000 eura. Na prodajnim mjestima Hrvatske lutrije pronađi novu božićnu srećku i osvoji do 100.000 eura. Sretno svima! Do sljedećeg kola, lijep pozdrav!
Poštovani gledatelji, u 86. kolu emisije Loto 6 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija. 15, 17, 19, 34, 36, 42 i dopunski broj je 25. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot od 140 tisuća eura, a šestica je 150 tisuća eura. Čestitamo svim sretnim dobitnicima. Do sljedećeg susreta. Lijep pozdrav!